u vijestima iz svete zemlje. Nova predsjednica pokreta Focolare je Margaret Karam, katolkinja podrijetlom iz Haife, koja je oduvijek predana međureligijskom dijalogu. Upoznajemo njezin život, djelovanje, želje i planove. Jeruzalemski Caritas je u suradnji s mladima iz katoličke župe Beit Sahura u Betlehemu organizirao dobrotvornu akciju podjele hrane i darova starim i usamljenim stanovnicima sela. Poseban dar je i radio na solarno punjenje koji emitira biblijske odlomke. Arapsko-katolička sakralna glazba nastala je nakon drugog Vatikanskog koncila, koji je u liturgiji dozvolio upotrebu jezika mjesnog stanovništva. Salika Sabri iz Jafe posvetila je svoj rad upravo toj temi. Molitva Oče naš izražava čežnju da nas Gospodin oslobodi od okova koji stežu naš život na zemlji. Donosimo promišljanja Pape Franje o pojedinim dijelovima molitve Djece Božje. Nebrojene poruke, čestitke i molitve iz svete zemlje upućene su ovih dana Margaret Karam, novoj predsjednici pokreta Focolare. Margaret Karam je katolkinja, porijeklom iz grada Haife, gdje je odrasla i živjela svoju predanost međureligijskom dijalogu. 31. siječnja 2021. godine Generalna skupština, koja uključuje 359 predstavnika iz čitavog svijeta, izabrala ju je za novu predsjednicu pokreta Focolare. Margaret Karam tako je naslijedila osnivačicu pokreta Chiaru Lubich i Mariju Voce, jer po statutu pokret Focolare uvijek vodi žena. Cijeloj obitelji pokreta Focolare u svijetu želim reći veliko i beskrajno hvala. Čim sam saznala za nominaciju, osjetila sam snažan nalet emocija i silu duha u sebi. Moj izravni odgovor bio je, evo me, raspoložena sam služiti crkvi, pokretu i čovječanstvu u suradnji sa svima vama. Odabir Margaret Karam, kći naše zemlje, za predsjednicu pokreta Focolare je za nas uistinu velika radost. Želim izraziti svoju zahvalnost Mariji Voce, koja je 12 godina vodila pokret nakon Chiare Lubich. Izbor nove predsjednice kao što je Margaret Karam zasigurno predstavlja novost za cijeli pokret. Vjerujem kako će se stvoriti mogućnost za veći utjecaj i nove načine dijaloga. Mislim kako ćemo biti iznenađeni djelovanjem Duha Svetoga. Margaret Karam, osim što je bila potpredsjednica pokreta Focolare svete zemlje, bila je i članica nekoliko povjerenstava i udruga za promicanje dijaloga između triju monoteističkih religija. Za radio je 2013. godine dodijeljena nagrada Mount Zion za pomirenje, koju je dobila zajedno sa židovskom znanstvenicom i istraživačicom Jiskom Harani. 2016. godine dodijeljena joj je i međunarodna nagrada Sveta Rita za promicanje dijaloga između kršćana, židova, muslimana, Izraelaca i Palestinaca. Iskreno, bio je to pravi šok. Obje smo bile vrlo iznenađene. U početku smo čak razmišljale ne primiti nagradu. Mislile smo kako je ne zaslužujemo, što je izazvalo neugodnosti. Bile smo vrlo sretne što su dodijeli nagrade prisustvovali moj otac i Margaretina majka. Bio je to vrlo emotivan trenutak. Dvije obitelji, jedna arapska i jedna židovska, sjedile su zajedno. Oggi è una cosa particolarmente... Ovaj događaj je posebno lijep i značajan za mene osobno, budući da sam iz Trentina, dakle iz istog grada kao i Chiara Lubich. Sada kada živim ovdje u svetoj zemlji, dirljivo je vidjeti kako je za predsjednicu pokreta izabrana Margaret Karam, kršćanka iz svete zemlje, iz Haife. Sretan sam zbog toga, a njen rad ćemo pratiti molitvom, znajući kako je Margaret nekoliko godina studirala na našem teološkom studiju Svetog Spasitelja. Sveta zemlja je mala, stoga se ovdje svi mi kršćani osjećamo dijelom iste obitelji. Možda upravo ta povezanost može biti od velike pomoći u prenošenju duhovnog jedinstva. È una bella notizia, innanzitutto perché è una figlia della nostra chiesa. To su dobre vijesti prije svega jer je ona kći naše crkve. Imali smo priliku upoznati Margaret, koja je svojim radom na ovom mjestu i crkvi napravila puno po pitanju podizanja svijesti o pozivu na susretanje sa svim stvarnostima, ponekad čak i usprkos teškim sukobima koji ovdje postoje. Siguran sam kako će Margaret svoje iskustvo svete zemlje usaditi u karizmu Chiare Lubich i pokreta Focolare, koji je tako blizak našem pozivu u svetoj zemlji. Iz svete zemlje, ali iz područja cijelog Bliskog istoka, stižu poruke potpore i molitve za izbor Margaret Karam.
Iz Jeruzalema vam šaljemo veliki pozdrav i zagrljaj, neizmjerno smo sretni. Upućujem vam srdačne čestitke, ostanimo ujedinjeni. To je bio pravi izbor koji zasigurno nije bio jednostavan. Povjeren joj je važan zadatak, posebno u ovim teškim vremenima u kojima živimo. Čini mi se vrlo značajnim da je netko tko je rođen i živio u zemlji punoj podjela izabran voditi pokret jedinstva. Zahvaljujući godinama provedenim na Bliskom istoku, posebno u našoj zemlji, Margaret ima veliko iskustvo u međureligijskom dijalogu, u dijalogu između kultura i crkava. Kakve lijepe vijesti! Znamo koliko mudrosti, koliko dobrote, predanosti i znanja možete pružiti u svojoj novoj ulozi. Sve najbolje! Dan izbora bio je dan molitve i iščekivanja. Pitala sam se hoće li moja sestra biti nova predsjednica pokreta Fokolara. Sada osjećam novi smisao odgovornosti i novu predanost kako bi svoj život kao kršćanka proživjela još dublje kroz duhovnost Fokolara. Čestitamo, volimo te! U skladu projekta usmjerenog na povećanje društvene predanosti mladih kršćana u Palestini, Jeruzalemski Caritas je u suradnji s mladeži iz katoličke župe Beit Sahur iz Betlehema u subotu 23. siječnja organizirao akciju podjele hrane i darova starijim stanovnicima sela. Inicijativu je podržao i župnik, velečasni Isa Hjazin, kako bi se starijim osobama u ovom razdoblju izolacije pružila što veća moguća pomoć. Najviše pomažu mladi volonteri. Volontiranje je vrlo važno jer pomaže poticanju osjećaja pripadnosti društvu. Volontiranje ima vjersku vrijednost. Bog mi daje ljubav koju želim pružiti drugima. Izbijanjem pandemije zatvoren je dnevni centar za starije osobe u Beit Sahuru. Stoga smo s centrom i u suradnji s katoličkom župom pokrenuli ovu inicijativu. Danas smo ovdje sa skupinom mladih volontera iz Caritasa koji posjećuju starije osobe koje su zatvorene u svojim domovima. Starijim sugrađanima ćemo podijeliti topli obrok i stvari koje su nužne za osobnu higijenu. Mladi su se s paketima hrane i donacijama iz centra uputili prema domovima svojih starijih sugrađana. Mnogi žive vrlo teško i potrebna im je pomoć. Nema posla i toliko je ljudi nezaposleno. Svaka pomoć puno nam znači i hvala vam iz svega srca. Osim podjele hrane, organizatori kampanje mislili su i na hranu za dušu, dajući starijim osobama radio na solarno punjenje, preko kojeg mogu slušati biblijske odlomke. Naši stariji sugrađani će na ovaj način u svojim domovima moći čuti evanđelje i obogatiti svoju vjeru, budući da u ovo vrijeme ne mogu ići u crkvu. Važnost ove inicijative najbolje pokazuje Marijam Kuri, koja svoju nadu održava živom i snažnom bez obzira na poteškoće. Mome sinu je preminula supruga, a sada je i on bolestan. Molim Gospodina za njega. Gospodin će nam pomoći. Slavimo Boga za sve što nam daje. Mjere vezane za pandemiju utječu na starije osobe koje, nažalost, moraju boraviti same u svojim domovima, a uz to se svakako susreću s teškim ekonomskim problemima. Ova inicijativa ipak izmamila mali osmih na licima starijih građana Beit Sahura i donijela bar malo olakšanje. U svom magistarskom radu Salika Sabri iz Jafe obrađuje temu latinsko-arapske sakralne glazbe. Naime, nakon drugog Vatikanskog koncila dopušteno je korištenje jezika mjesnog stanovništva. Sali je u izradi svog rada u liturgijskom uredu Latinskog Jeruzalemskog patrijarhata pronašla pravo zaboravljeno blago, skladbe veličasnog Jakuba Sadeha, koji je preminuo 2013. godine.
Velečasni Sadeh je napisao kompozicije zapadnjačkog stila u kojima sam nakon pažljive analize zamijetila istočne elemente. Osim toga, velečasni je neke zapadnjačke skladbe transponirao na arapski. Sali je kao primjer spomenula pjesmu Ti si moj život, koju je skladao Pierangelo Sequeri. Zatim je tu pjesmu i otpjevala, u verziji velečasnog Sadeha, dakle s glazbenim elementima tipičnim za istok. U verziji velečasnog Sadeha ponavljaju se posljednje dvije riječi pjesme, kako bi se još bolje istaknuo sadržaj. Iz tog razloga prijevod nije doslovan. Primjerice, na mjestu gdje se pjevaju riječi tražiti te, dodane su riječi i slijediti te. Slična specifičnost melodije velečasnog Sadeha osjeća se i u uvodu Makwam Hiyaz, sustavu melodijskog komponiranja koji se koristi u tradicionalnoj arapskoj glazbi. Možemo primijetiti kako autor uvodi mnoge snizilice i povisilice koje ne postoje na taj način u zapadnoj glazbi. Otac Sadeh je arapskim melodijama mjesne katoličke crkve dodao dašak triumfalnog tona koji podsjeća na pobjedu. Skladbe je uvijek radije završavao visokim notama koje na neki način simboliziraju uskrsnuće, spasenje i pobjedu. Otac Sadeh bio je skladatelj, autor 402 vrijedne skladbe liturgijske i crkvene tematike, te autor dijela koja svoje uporište imaju u nekim društvenim, pa čak i nacionalnim temama. Njegovi su radovi nedavno pronađeni u jednoj od soba patrijarhata, te se od tada sustavno uvrštavaju u arhiv liturgijskog ureda. S obzirom na važnost istočnih tragova u sakralnoj glazbi, Sali Kasabri navodi. Naravno, zapadnjačka sakralna glazba je preljepa, no ljudi istočno-arapske kulture na ovim prostorima žele čuti i kompozicije koje uključuju melodiju koja im je bliska. Svaka riječ Oče naša sadrži nadu i molbu koja se odnosi na kraljevstvo Božje. Papa Franjo objašnjava kako moleći budi volja tvoja, nismo pozvani da sluganski prigibamo glavu, kao da smo robovi. Ne, Bog želi da budemo slobodni. To je ljubav onoga koji nas oslobađa. Naime, Oče naš je molitva djece, a ne robova, ali djece koja poznaju srce svoga oca i uvjereni su u njegov naum ljubavi. Kruh koje kršćani traže u molitvi nije samo moj kruh, već naš kruh. To želi Isus. On nas uči da ne molimo samo za sebe, već za cijeli svijet. Prizivanje kojem nas je Gospodin naučio izvire iz naše vjere i sigurnosti da ne postoji ništa bolje od Božje volje. Od Božje volje nisu bolji niti naši planovi, ideje i želje. Naše težnje i snovi su bolji kada su u skladu s onime što Bog želi za nas. Sveti Otac nas podsjeća na zahvalnost Bogu i na potpuno povjerenje u njega. Osim toga, postoji i odgovornost jer moramo uvijek imati otvorene oči, kako bismo vidjeli ima li oko nas braće ili sestara koji su u materijalnoj ili duhovnoj potrebi. Nakon što Bogu upućujemo molitvu za krug svagdanji, molitva Oče naš ulazi u polje naših odnosa s drugima, a Isus nas uči da molimo Oca i otpusti nam duge naše kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Kao što nam je potreban kruh, tako nam treba oprost i to svaki dan, naglašava Papa Franjo. Perdono. Oproštenje koje je pruženo ili dobiveno je na neki način kao kruh. Ono je, kao što je i hrana, neophodno za život.
Jer samo onda kada znamo da nam je oprošteno i kada to duboko osjećamo, možemo živjeti miran život. Po pitanju dijela molitve Oče naša u kojem molimo ne uvedi nas u napast, Papa ističe kako Bog nije tvorac napasti koje čovjeku prijete na njegovom putu. On je Bog koji se uvijek bori za nas, a ne protiv nas. On je Otac. U tom smislu molimo Oče naš. Allora, se noi... Ako tražimo od Gospodina da nas spasi, da nam pomogne, da nas odvrati od grijeha u trenutku kušnje, On koji je uvijek uz nas i koji se uvijek bori za nas, a ne protiv nas, podarit će nam sve milosti koje su nužne kako bismo kušnju nadvladali. Draga braćo i sestre, Oče naš je nalik simfoniji koja traži svoje ispunjenje u svakome od nas. Kršćanin zna koliko zlo ima moć podjarmljivanja i istodobno doživljava koliko Isus, koji nikada nije podlegao njegovim zavodljivostima, na našoj strani i pritiče nam u pomoć. Tako nam Isusova molitva ostavlja najdragocjenije nasljeđe, prisutnost Sina Božjega koji nas je oslobodio od zla, boreći se da ga preobrazi.